Evo, ja bih pozvao sve buduće studente da upišu Prirodoslovno-matematički fakultet u Zagrebu. Zašto? Zato što je to najbolje mjesto za sve one koji žele studirati prirodoslovlje ili matematiku. Prirodoslovno-matematički fakultet je vrlo cijenjen. Dakle, svi oni koji završe taj fakultet mogu očekivati da će i poslodavci željeti i svakako ta jedna rating koji mi imamo je postoji već dugo godina i naravno danas u ovoj krizi vrlo je važno zapravo studirati nešto za što znate da će vam sutra dati posao. Jer naravno nema garancije da će dobiti posao, no kod poslodavaca smo dakle vrlo cijenjeni i to možete imati na umu. Naš fakultet je velik, dakle sastoji se od 7 odsjeka. Ja bih sad ukratko rekao dakle koji su to odsjeci. Dakle, studij matematike na matematičkom odsjeku imate. Zatim studij fizike, na fizičkom odsjeku. Zatim možete studirati biologiju na biološkom odsjeku. Zatim kemiju također. Zatim neki možda malo manje poznati odsjeci, to je studij geofizike na geofizičkom odsjeku. Zatim geologija. I na kraju geografija. Evo dakle, svi oni koji bi željeli dakle proučavati jednu od ovih 7 znanstvenih disciplina, područja, su dobrodošli na Prirodoslovno-matematički fakultet i to je svakako pravo mjesto za njih.